znači danas, jutros, nešto prije 9 sati, zaprimili smo dojavu djelatnika nogometnog kluba da je došlo do oštećenja vozila koje koriste njihovi djelatnici, najvjerojatnije zbog propucavanja. Izlasku na mjesto događaja i obavljen očevid na zajednici sa općinskim državnim odvjetnikom u Osijeku. Utvrdili smo nakon očevida da je došlo do oštećenja vozila nekoliko hitaca iz vatrenog oružja. To prilikom je došlo do oštećenja vjetrobranskog stakla kao i unutrašnjosti vozila. U ovim trenucima nastavljamo sa kriminalističkim istraživanjem vezano za ove događaje. Mogu reći da za sada je nepoznata osoba, da ne dovodimo za sada nikoga u vezu, ali radimo opcijno kriminalističko istraživanje. Mogu evo zamoliti građane, ukoliko netko ima bilo kakvih informacija vezano za ovaj događaj, da nam se sigurno povjerenje obrati, pozivom na 192 i osobno prelazimo. Jesu li pregledali nadzorne kamere, vidjeli smo, bili su tamo? To je jedan isto segment posla, kriminalističkog istraživanja. Obavili smo puno razgovora i obavljamo puno razgovora vezano za ovaj događaj i kao što nam zakon dopušta i predviđa, znači napravit ćemo kriminalističko istraživanje u potpunosti kako bi što prije uhitili počinitelja ovog kaznenog djela. Neko čuo pucnjeve? Sa gospodinom Botnetom? Razgovarali smo i sa svim korisnicima vozila, razgovarali smo s puno djelatnika nogometnog kluba, razgovarali smo sa građanima, sa svim okolnim, znači, građanima koji su i prolazili tamo, tako je to opsežno korisno istraživanje. Znači, vozilo koristi više osoba, ne samo gospodin Botov? To ćemo isto utvrditi u viškom istraživanju, ne možemo prezentirati, jel samo jedna osoba vozilo je sada pohranjeno, znači na sigurnom mjestu gdje smo obavili ovaj drugi dio očevida, osim na samom mjestu. A kalibar, da li je pušteno? Pa to ćemo isto reći, jer u ovom dijelu kliničkog istraživanja je bilo prerano. Da, koliko hitaca je prošlo? Više hitaca, ali mislim da se mogu uvijek jedan dio vidjeti i sami ovaj mediji kada se izašli na mjestu događaja, ali mogu samo reći više hitaca. Naravno, potvrđujem da ovom prilikom nije bilo učinjeno. Je li možda iko iz NK Osijeka prijavljivao kako ti je prijetim posljednicirano? Nismo imali prijavljeno kako neko učinjeno. Je li neko od građana možda čuo pucnjeve, neko prijavio, zvao zbog toga? Kao što kažem, obavit ćemo puno razgovora s građanima i sa susjedima i sa korisnicima trgovačkih društava koje su u blizini i razgovore i evo, pokušat ćemo, kažem, i pozivam sve građane da nam se obrati. Ima li možda neko na koga sumnjati ili barem širi krug ljudi na koji bi mogli to raditi? Pa gledajte, u svakom kriminalističkom istraživanju imamo nekoliko verzija, nekoliko opcija, moramo to sve, naravno, potvrditi ili ne potvrditi i onda ćemo imati, naravno, da je jedan od bitnih smjernica našeg istraživanja motiva u kaznu. Ako niko nije čao pucnjeve, to znači da... Pa to isto imamo ovim putem reći, jer pre rano je bilo istraživanje da govorimo o nekoj pojedinosti. Dobro, ali nisu građani prijavili, nego... Ne, prijavili se, o to mogu reći, prijavili su djelatnici. Kada ste spomenuli motive, imate li barem neki širi krug motiva koji bi to mogli biti motivi u igri? Pa kao i u svakom kriminalističkom istraživanju, naravno da sve sveobuhvatno radimo kako bi došli do nekakvog motiva i s građanima i s osobama